Dobro jutro, gospodine Čovar. Možemo vas kratko zadržati, molim vas. Možemo li poslije? Ništa novo. Dakle, vrlo je sužen prostor za neko rješenje. Razgovara se prije svega samo o Domu naroda, mada gospodin Čović insistira na tome i da se priključi problem izbora članova predsjedništva, ali neće se o tome govoriti ovdje u Briselu, nego samo o Domu naroda, odnosno implementaciji presude Ljubić, i tu je jako uzak prostor. Ne možete vi sa 17 predstavnika, od čega će 9 ili 10 biti iz kantona, riješiti valjano presudu Ustavnog suda.